Pozdrav svima, moje ime je Paola Franković i ja sam učenica 3. razreda gimnazije Srednje škole Mate Blažine u Labinu. Ljeto sam tražila neko štivo kako bi mi sati na plaži brže prošli, pa sam u školskoj knjižnici naišla na knjigu Tihi zov Australije s pisateljice Marlu Morgan. Nisam znala o čemu se radi, no sadržaj i korice su me privukli, pa sam je odlučila postuditi ne znajući što me čeka. Tihi zov Australije svrstava se među putopisne romane, pa čak i pod psihološke priručnike. Marlu piše o prvom licu kao ugledna liječnica koja odlazi u Australiju kako bi se pobliže upoznala sa nomadskim plemenima praaustralaca i njihovom kulturom, te tamo ostaje 3 mjeseca. Na ovom neobičnom putovanju kroz australsku pustinju, glavna junakinja morala se odreći starih navika i uobičajenog načina života, pa je baš zbog toga život ovih plemena potpuno nezamisliv čovjeku 21. stoljeća. Moderni ljudi, ili kako ih praaustralci u knjizi oslavljavaju, mutanti, oslanjaju se na brzu tehnologiju, novac i materijalne stvari koje ovim ljudima nemaju nikakve vrijednosti ni značenje. Svaki dan u pustinji započinjuje molitvom i zahvaljivanjem. Nakon toga nastavili bi svoje putovanje i ispunili ga igram, smijehom i pjesmama kojim su im služile kao putokazi. Na večer bi postavili svoj logor i spavali oko logorske vatre. Živjeli su u skladu s prirodom i životinjama, te su od njih uzimali samo onoliko koliko im je potrebno, a kasnije bi se zahvalili molitvama i ritualima. Isprva je liječnici sve to bilo nezamislivo, te se svaki dan suočavala sa novim izazovima koje je zadala surova pustinja i novi način života. Do kraja ovog putovanja, pleme praaustralaca, to jest kako bi se sami nazivali pravi ljudi, uspjeli su iskorijeniti sve mutansko što se nalazilo u njoj i podučiti je primitivnim postupcima hranjenja, liječenja i preživljavanja. Nakon ove avanture, glavna junakinja shvatila kako bi ljudi trebali biti zahvalni i obzirniji prema prirodi jer je ona izvor života, te da svi zajedno činimo povezanu cjelinu u kojoj svatko ima svoju svrhu.